Dobrodošli u Kuhemo zajedno. Danas radimo bukatine na napoljski način. Glavni sastojci za ovaj recept su bela trajčice, bosiljak, luk i mozzarella. Očišćenu glavicu luka nasjeckamo. A u ugrijanu tabu iznad vatre ulijemo malo ulja. Dodamo luk. Malo ga posolimo. I pržimo dok malo ne omekša. Nakon 3-4 minute u tavu dodamo bela trajčice. Također dodamo i malo sušenog bosiljka. Trajčicu malo zgnječimo. I sve zajedno dalje pirjemo na srednje-jakoj vatri. I nakon 5-6 minuta pirjenja u vrelu posuđenu vodu stavimo kuhati bukatine i kuhamo ih po uputama na pakiranju. Gotovu kuhanu tjesteninu al dente smo procijedili. Sada preko procijeđene tjestenine stavimo umak od rajčice. Izmiješamo sastojke. Dolijemo i malo ekstra ljevičanskog maslinovog ulja. Ugasimo vatru. Tjesteninu premjestimo na ovalni tanjur. Preko tjestenine stavimo na kockice narezan sir, mozzarellu. Sve zajedno ukrasimo s pokojem listićem svježeg bosiljka. I uz ovo preporučam čašu vina osvježavajućeg voćnog mirisa s naglaskom na malinu, roze Frankovku i Ločkih podruma. I to je to. Dobar tek!